Zakon o zabrani pušenja u zatvorenim objektima konačno izglasan, a ugostitelji zbunjeni. Pa ne znam koliko će se to sad nešto promijeniti dok se to implementira, te odluke. Čuo sam da je bilo nekakvih nesuglasica. U konačnici izglasali su jedan zakon gdje ni oni sami ne znaju što se smije, što se ne smije. Sad ostaje vidjeti što će se dogoditi za godinu dana kada inspekcije krenu, jer mislim da će tu biti zbunjenost i s jedne i s druge strane. Zakon će se početi primjenjivati za godinu dana od dana objave u Službenom listu, ali prema prijedlogu zakona vlasnici ugostiteljskih objekata i svi oni koji su zakonom obuhvaćeni imat će rok od 2 godine kako bi prilagodili prostor. Kako će se to ovdje implementirati, ja stvarno ne znam, to je tolika zbunjenost, baš evo kolege jutros također ugostitelji pitaju jesi ti šta razumio, ja stvarno ništa nisam razumio, jer ovdje se samo donose u ovoj državi zakoni i zakoni služe da bi se ljude kažnjavalo, ne da bi se ljudima pomoglo, da bi se ljude educiralo u konačnici, da bi se ljudima dale smjernice kako postupiti prema nekom zakonu, jer tumačenje zakona bilo kojeg, ne samo ovog zakona u našoj državi, to je prestrašno, čak ni pravnici ne znaju kako postupiti po nekom zakonu. Ovaj zakon je podijelio javnost. Jedan dio građana ga pozdravlja, dok drugi dio ne vjeruje kako će ovaj zakon zaživjeti u praksi. Je li vi podržavate zakon o zabrani pušenja u zatvorenim prostorima? Apsolutno. Zašto? Zato što je to štetno, a ja sam pušio čitav život i ne pušim, ima 10 godina. Ne podržavam. Zašto? Zato što sam pušač. Koliko će to promijeniti vašu svakodnevnicu? Pa ja se nadam da ću se uspjeti organizirati da mogu poštivati zakon. Ja sam antipušač, tako da podržavam zabranu. Što kažete na ovaj zakon? Dobar. Dobar. Zašto? Samo neće se primijeniti valja. A trebalo bi imati prostorije odjeljene za one pušače koji puše. Jel vama smeta dim? Pa smeta zato što se ne pušač već 40 godina. Iako mnogima to nevjerojatno zvuči, ali zakon obvezuje vlasnike ugostiteljskih objekata da istaknu znak zabranjeno pušenje, a u objektu ne smiju biti istaknute pepeljare. Oni koji ne budu poštovali ovaj zakon, vlasnik objekta će biti dužan opomenuti, uskratiti uslugu ili zatražiti da osoba napusti prostor. U protivnom, vlasnik objekta će biti dužan pozvati policiju.